U nastavku vijesti odlazimo u Labin. Zbog trenutne krizne situacije s koronavirusom, dječji vrtić Pjerina Verbanac Labin započeo je s radom na daljinu. Pod simboličnim nazivom Vrtić od Dugega. Aktivnosti za djecu koje se i inače provode u redovnom programu vrtića od sada se mogu pratiti i online. Na ovaj se način pruža podrška roditeljima kroz različite ideje i aktivnosti za rad kod kuće, ističe ravnateljica vrtića Ivana Škopac. Sadržaje koje objavljamo raspoređeni su u 6 različitih kategorija. To su za jasličku djecu, vrtičku djecu, zatim program na talijanskom jeziku, program na engleskom jeziku i Montessori program. Kategorije su razvrstane po dobi djece i posebnim programima, a nadopunjavat će se novim različitim aktivnostima na tjednoj bazi. Kategorije nisu zatvorene, roditelji imaju slobodan pristup svim kategorijama, napominje Škopac. Iako su sadržaji namijenjeni prvenstveno djeci koja pohađaju naš vrtić, oni su dostupni svakome tko posjeti našu web stranicu i time osjećamo kako dajemo širi doprinos društvu, tj. Mogućnost za pristup istima imaju svi ostali roditelji koji možda nisu u mogućnosti omogućiti svoje djeci pohađanje vrtića. Snimanje aktivnosti je još uvijek u tijeku, a videomaterijali će biti dostupni ne samo u ovom periodu kada su vrtići zatvoreni, već i nakon otvaranja vrtića. Na službenim stranicama vrtića roditelji mogu pronaći i ostale zanimljive sadržaje. U rubrici Zabavljamo se kod kuće pripremamo roditeljima razne poveznice na sadržaje primjerene razvojnim potrebama i interesima djece koje ćemo nadopunjavati i dalje. U rubrici Kutak za roditelje donosimo stručne članke o razvoju i odgoju djece te savjete kako pružiti djeci podršku u periodu zdravstvene krize. A osim ovoga, roditeljima je ponuđena i stručna psihološka pomoć vrtićke psihologinje. Ono što bih voljela naglasiti je da smo svjesni kako rad odgojitelja koji je vrlo kompleksan i traži stručne kompetencije i komunikacijske vještine i individualan pristup ne možemo u potpunosti pretočiti u video zapise, no moramo se prilagoditi trenutačnoj situaciji. Eto, tako da smo odlučili iskoristiti mogućnost tehnologije kao našeg saveznika, kao jedinog mogućeg načina na koji možemo ući u domove naše djece i pokazati im da smo u ovo izazovno vrijeme i dalje ovdje za njih.